Europski izbori. Izbori za članove Europskog parlamenta. U 18 sati i 5 minuta, cijenjeni slušatelji Hrvatskog katoličkog radija, u goste su nam došli predstavnici koalicijske liste Hrvatskog demokratskog saveza Slavonije i Baranje, Akcije za bolju Hrvatsku, Autohtone Hrvatske seljačke stranke, Hrasta, Pokreta za uspješnu Hrvatsku, Hrvatske stranke prava, Hrvatske zore, Stranke naroda, Obiteljske stranke i Zavjeta za Hrvatsku. U studiju su sa mnom predsjednik Hrasta, gospodin Ladislav Ilčić. Dobrodošli u studiju Katoličkog radija. Dobar dan vama i slušateljima. I predsjednik Obiteljske stranke Mate Knezović. Gospodine Knezoviću, dobrodošli. Hvala lijepa na pozivu. Evo, možete nam za početak, gospodine Knezović, ponešto reći o motivima za kandidaturu na ove izbore za Europski parlament vaše obiteljske stranke unutar ove koalicijske liste? Pa obiteljska stranka se zapravo pronašla u tom zajedničkom programu, odnosno platformi Saveza za Hrvatsku, to je lista broj 9 i kandidat obiteljske stranke je Zlatko Gregov, ali i ostali kandidati sa liste Saveza za Hrvatsku su vrlo vrijedni ljudi, među ostalim naravno i Ladislav. Pronašli smo sve svoje bitne odrednice naše politike i kršćanske temelje i zaštitu obitelji i zaštitu hrvatskih nacionalnih interesa i samostalnost Hrvatske države i Domovinski rat, lustraciju i tako dalje. Dakle, evo, mi smo se u tome pronašli i zato smo srcem ušli u to i vjerujemo da ova lista može polučiti vrlo dobar rezultat na ovim izborima. Evo, gospodin Knezović je već dijelom nabrojao, ali koji su to, s kojim to programom, gospodine Ilčiću, izlazite pred hrvatski birače, odnosno koje su to teme koje, ukoliko vas naravno hrvatski građani izaberu, kanite potencirati, odnosno kojima se kanite baviti u Europskom parlamentu ukoliko u njemu završite? Mi imamo u svojem programu jasno naznačenu jednu novu gospodarsku paradigmu. Naime, cilj svake gospodarske politike bi trebao biti bolji standard građana i obzirom na to cilj svake gospodarske politike ne bi smio biti kapital kao što je bio do sad i zbog čega je nastala ova kriza, nego čovjek. Znači, recimo, rast BDP-a ne bi smio biti jedini kriterij određivanja gospodarskog rasta, već bi tu svako trebalo ubrojiti i rast zaposlenosti, vlasništva, odnosno pad siromaštva i privatnog obiteljskog duga. To svakako znači poticanje poduzetništva, malih i srednjih poduzeća, što je također kršćanska vrijednost, moram ovdje naglasiti. Sjetimo se samo onog evanđelja o talentima, kako je onaj gospodar u stvari nagradio onog čovjeka koji je od 5 talenata stvorio drugi 5, a jako pogrdio onoga koji je od jednog talenta zakopao i ništa nije napravio. Dakle, poduzetništvo je stvarno kršćanska vrijednost i kad govorimo o kršćanskim vrijednostima, govorimo o konkretnim stvarima koje se tiču našeg konkretnog života. Dakle, to je taj jedan gospodarski dio. U Europskom parlamentu se donose zaista značajne i bitne stvari za naš život i što se tiče gospodarske politike koja utječe i na Hrvatsku, ali i one obiteljske teme po kojima smo mi možda kao stranke i poznati. Znamo da je tu u Europskom parlamentu dosta jak jedan radikalno liberalni lobby koji koristi europske institucije da bi nametao svoju ideologiju državama članicama. To smo vidjeli u zadnjih pola godine, godinu dana preko ta 3 reporta, Estrela, Lunaček i Zuber report, i tu sigurno naši kandidati mogu dati obol upravo kršćanskim vrijednostima, one koje su važne ne samo radi tih moralnih vrijednosti, nego i gospodarske situacije. Kako gledate uopće na ovu krizu u Europskoj uniji, odnosno kako za idućih 5 godina, to je zajedničko pitanje za obojicu, pa možete jedan po jedan odgovarati, dakle, gdje vidite glavne izazove s kojima se Europska unija suočava i kako se vi u rješenje tih izazova kanite uključiti? Ajde, ja ću samo malo na početku. Znači, europsko gospodarstvo se jako opeklo sa potporama velikim međunarodnim korporacijama koje su mahom svoju proizvodnju selili na Daleki istok i tu se došlo do velikog rasta nezaposlenosti i europsko gospodarstvo se mora okretati prema malim i srednjim poduzećima koji jedino dugoročno mogu osiguravati zaposlenost u Europskoj uniji, a osim tih, ajde da kažemo, gospodarskih tema, tu svakako moraju biti povratak tim osnovnim kršćanskim vrijednostima na kojima je u stvari Europska unija je nastala i u stvari odmicanjem od tih vrijednosti i Europa je malo po malo zapadala u krizu. Gospodine Knezović. Pa da, ovo što je Ladislav rekao svakako je vrlo važno, zato što je Europa zapravo malo pomalo, ali sigurno postaje svjetska
demografska rupa već je, ali postaje polako i gospodarska i naravno moralna rupa, jer Europa je nekad zapravo vukla razvoj cijelog svijeta. Međutim, danas je Europa u bitnom zaostatku za nizom zemalja, ako hoćemo iz Latinske Amerike, Dalekog istoka, Japana, Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, Europa je u biti otpala od svojih kršćanskih temelja i iz tih temelja zapravo sve drugo proizlazi. Europa iz godine u godinu uvozi zapravo radnu snagu i time mijenja etničku sliku cijele Europe i religijsku sliku cijele Europe. Znači, uz ove ekonomske probleme Europa se suočava, odnosno suočavat će se sve više sa nizom drugih problema i ti problemi nam jednostavno dolaze u susret. Europa mora promijeniti svoj smjer, ozbiljno zagrabiti dubinski, duboko i shvatiti tko je, što je to utjecalo na stvaranje Europe, a znamo da je to kršćanstvo. Nažalost, Europa se sve više srami svog kršćanstva, odbacila ga je i iz svog takozvanog ustava i europske zemlje zapravo sada stvaraju jednu sasvim drugu ideologiju i na drugim nekim temeljima hoće graditi svoju sreću. Međutim, to vidimo da ne ide. I evo, pred sam kraj, kako biste ukratko opisali ljude koji su na vašoj listi broj 9, kakav je profil tih ljudi? Nešto je gospodin Knezović bio kratko na početku o tome govorio, ali evo sad prilika za malo opširnije predstavljanje. Pa možda, evo, ja nisam na listi, pa mi je to puno lakše. Dakle, tu je Milan Kujundžić, profesor dr. Milan Kujundžić, on je prvi na listi, zatim Vladislav Ilčić, zatim Daniel Srb, predsjednik HSP-a, Branko Borković, zatim peti je Stjepan Ribić, on je HDSSB, onda Zlatko Gregov, onda imamo dvije mlade dame, onda imamo iz Zavjeta za Hrvatsku gospodina Lukića. I evo, znači, to su ljudi zapravo koji su svojim životom već bili aktivni i u društvu, ali i u ratu. Dakle, naša lista ima od 11 kandidata, 8 su bili branitelji, hrvatski generali, dakle, ljudi koji su vrlo aktivni i u Domovinskom ratu, ali i u različitim udrugama, pokretima. Evo, imamo Ladislav, znamo, Zlatko Gregov recimo isto tako je vrlo značajan u našim kršćanskim krugovima, zajedno sa svojom suprugom Zrinkom. Dakle, mi imamo jednu vrlo kompletnu, vrlo širok izbor obrazovanja i mislim da imamo jednu izuzetno snažnu listu hrvatskih ljudi koji sigurno mogu Hrvatsku predstavljati u Europskom parlamentu i kazati Europi što je to Hrvatska i boriti se za hrvatske nacionalne interese. Evo, gospodine Ilčiću, u kojoj političkoj grupaciji se u Europskom parlamentu kanite priključiti ukoliko osvojite? Pa mi smo možda najbliži IPP-u, znači Europskoj pučkoj stranci, međutim one imaju vrlo ekskluzivne kriterije ulaska. Vjerojatno ECR, znači Europska konzervativna opcija s kojima mi imamo nekih sličnih stvari, a nekih i nemamo, ali oni su dosta fleksibilni i daju dosta slobodu svim članovima da glasuju prema svojoj savjesti, što je izrazito važno, tako da vjerojatno ćemo tamo biti. Evo, minuta pred kraj, ostavljam vam priliku svakome po 30 ili koju sekundu više za završno obraćanje našim slušateljima. Pa ja mislim da hrvatski narod treba nove ljude, ne samo na ovim izborima, nego u Hrvatskoj se mora dogoditi jedna temeljita promjena politike, političkog smjera, da na vlastu i u Hrvatskoj, ali i da pošaljemo Europsku uniju ljude koji vole Hrvatsku, koji su to dokazali i koji će to činiti cijeli svoj život i u političkom djelovanju. Ja bih rekao da je hrvatski narod na nedavnom referendumu vidio da se mogu donositi pozitivne promjene u hrvatskom društvu. Ovih 9 stranaka prošle godine na europskim izborima osvojilo je preko 9% glasova, tako da možemo reći sigurno ćemo osvojiti bar jedan mandat. Mislim da se te promjene sad protežu na političku razinu i mislim da
je potrebno da se svi angažiramo. Na ovim izborima možemo glasati i preferencijalno, znači osim liste možemo zaokružiti i osobu, znači koja nam se sviđa, što u svakom slučaju potiče jednu osobnu odgovornost političara. Tako da sve skupa mislim da će se pozitivne političke promjene događati i na ovim, ali i na sljedećim izborima. Evo, 10 minuta isteklo, ja vam zahvaljujem što ste odvojili svoje vrijeme i podijelili neke od svojih razmišljanja s našim slušateljima. Hvala. Evo, bila je to lista broj 9, dakle koalicijska Hrvatskog demokratskog saveza Slavonije i Baranje, Akcije za bolju Hrvatsku, Autohtone Hrvatske seljačke stranke, Hrasta, Hrvatske stranke prava, Hrvatske zore, Obiteljske stranke i Zavjeta za Hrvatsku. Ostanite i dalje u programu Hrvatskog